Hvaljen Isus i Marija, dragi vjeroučenici sedmog razreda. Danas sam ja vaša vjeroučiteljica. Ja sam Anita Bakovljanec. Pretpostavljam da ste sa svojom vjeroučiteljicom, vjeroučiteljem, već obradili prve tri Božje zapovjedi. Zato sam danas za vas pripremila sat ponavljanja. Nadam se da ćemo se dobro zabaviti, da ćete steći neka nova znanja, ali i ponoviti sve ono što ste već naučile. Nakon ove lekcije moći ćete navesti ključne pojmove koji se odnose na poštivanje i kršenje prve tri Božje zapovjedi. Analizirati načine poštivanja i kršenja prve tri zapovjedi u kontekstu komunikacije u digitalnom okruženju. Dragi učenici, pozivam vas da promislite o sljedećim pitanjima. Čemu služe prometni znakovi? Trebamo li ih poštivati? Svima je jasno, jer ste učili u petom razredu na prometnoj kulturi, da prometni znakovi osiguravaju sigurnost nas u prometu, ali i svih sudionika prometa. Trebamo li ih poštivati? Osobno smatram da je ovo pitanje suvišno. Apsolutno i u svakom trenu svaki prometni znak trebamo poštivati. Zašto? Zamislite da se ne zaustavite na znaku stop na nekom raskrižju ili da ne stanete kad je na semaforu crveno. Vjerujem da je svima jasno da bi posljedice bile katastrofalne. Isto bi takve posljedice bile kada se u ovo vrijeme ne bismo držali pravila koja su nam određena kao zabrana i donesena zbog pandemije koronavirusa. Čemu služe ta pravila i te zabrane? Trebamo li njih poštivati? Jasno je da ako ih ne poštujemo, isto tako posljedice mogu biti katastrofalne. Možda nam neka od tih pravila baš ne leže dobro. Možda ih teško prihvaćamo. Primjerice, zabrana druženja, držanje socijalne distance od 2 metra, izostanak nastave, druženje u školskim klupama, pa vjerujem da vam i to već sada nedostaje. Nekima je teško nositi zaštitne maske, nekima je jako teško stalno prati ruke, nekima je teško palo zato što je bio obustavljen javni prijevoz. Nadamo se da će i ova pravila i ove zabrane uskoro biti ukinute. Ali sada kad su na snazi, apsolutno se slažemo da ih trebamo poštivati. Radi naše sigurnosti i sigurnosti svih nama dragih osoba s kojima živimo. Pretpostavljam da ste već shvatili na što sam željela aludirati s navođenjem i prometnih pravila i pravila i zabrana zbog pandemije u kojoj se sada nalazi. Vjerujem da znadete da imamo još neka pravila koja nama kršćanima omogućuju život u slobodi, miru, poštenju, pravednosti i ljubavi kao temeljnom odnosu prema Bogu i prema čovjeku. Ta pravila zovemo 10 Božjih zapovjedi. Da li ih trebamo poštivati? Apsolutno, kao i sva druga pravila. No, imamo li izbor? Pa svakako da imamo. Možemo odabrati da ne želimo poštivati 10 Božjih zapovjedi, a možemo odabrati da ih apsolutno želimo poštivati. Što dobivamo ako ne poštujemo zapovjedi, a što dobivamo ako ih poštujemo? Ako ih poštujemo, živimo u ljubavi s Bogom i s čovjekom. Čime će to rezultirati? Mirom, slobodom, zdravljem, prijateljstvom, dobrim međusobnim odnosima. I ono što je najvažnije, osobnim zadovoljstvom. A možemo je odabrati da ih ne poštujemo. Nadam se da to nitko od vas neće odabrati. Rekla sam već da ćemo danas ponoviti o prve tri zapovjedi. Prisjetimo se kako one glase. Kako glasi prva Božja zapovjed? Ja sam Gospodin Bog tvoj, nemaj drugih bogova uz mene. Druga, ne izusti imena Gospodina Boga svoga uzalud. Treća, spomeni se da svetkuješ dan Gospodnji. U ovoj video lekciji za svaku sam vam zapovjed pripremila kratke ključne pojmove koje ćemo ponoviti. A nakon toga sam vam za svaku zapovjed pripremila dva zadatka koje možete odraditi ako želite. Ako odaberete da ćete ih odraditi, vjerujte mi, dobro ćete se zabaviti. Prva Božja zapovjed sastoji se od dva dijela. Prvo je dio ja sam Gospodin Bog tvoj koji nam govori o Bogu u kojeg vjerujemo. Drugi dio nešto nam zabranjuje, govori nam da nešto ne smijemo.
Bog u kojeg vjerujemo je jedan. On je spasitelj koji se kao takav predstavio u Starom zavjetu kad je izbavio izraelski narod iz ropstva u slobodu. A onda im je ponudio 10 savjeta, 10 zapovjedi u kojima im je kazao kako od sad mogu živjeti slobodno i riješiti se ropstva. Bog je i stvoritelj koji je stvorio sve što postoji. Time nas je Bog zadužio da u njega vjerujemo. Meni osobno najljepša imenica za Boga je Otac. Takvim ga je predstavio Isus Krist. U takvog Boga trebamo vjerovati prije svega i iznad svega. Trebamo ga ljubiti prije svih i najviše od svega. I trebamo se od njega ufati i njemu se nadati. Kroz takav odnos prema Bogu trebamo izražavati i klanjanje. Klanjati se Bogu znači priznati ga spasiteljem i stvoriteljem, priznati ga gospodinom svega što postoji i radi njegove svetosti ga slaviti. Najčešći oblik klanjanja Bogu je molitva. Dragi vjeroučenici, duboko sam uvjerena da svatko od vas ima iskustvo molitve, odnosno osobnog susreta s Bogom. Nedavno je prošla korizma, pa vjerujem da možda imate iskustvo molitve odricanjem ili žrtvama. Drugi dio ove zapovjedi govori nam nemoj imati drugih bogova uz mene. Zabranjuje nam da častimo i slavimo ikoga ili bilo što na način na koji ljubimo, vjerujemo, ufamo se ili častimo i slavimo samoga Boga. Krivi oblici izražavanja vjere u nešto što ne postoji zove se praznovjerje. Ako želite i možete, istražite u svojoj obitelji koji su najčešći i najprisutniji oblici praznovjerja. Bojite li se crne mačke kad prelazi cestu? Ili strepite kad će u kalendaru petak 13. Ili svaki put kad vam se nešto dobro dogodi ili dobijete dobru ocjenu ili se pohvalite, trebate kucnuti o drvo? Sve su to oblici praznovjerja. Analizirajmo zajedno prvu Božju zapovjed kroz životopis sestara Tene i Lare. Otkrimo koja od sestara poštuje i kako prvu Božju zapovjed, a koja je krši i na koji način. Ljudi su oduvijek željeli biti sretni i slobodni, poštovani i voljeni. Tako su Tena i Lara od svoje najranije mladosti maštale o sreći i slobodi. Na sam dan krštenja baka im je darovala trostruki privjesak, srce, sidro i križ. I tijekom života pojašnjavala njihovo značenje. Srce, sidro i križ simboli su triju božanskih krijeposti, po kojima izražavamo ljubav, vjeru ili nadu u Boga. Pretpostavimo da je i baka tako učila svoje unuke. Primile su sve sakramente u osnovnoj školi i krenule u srednju. Tena je voljela izlaziti, pa je neredno prije podne koristila za malo duže spavanje. Popodne je najčešće šetala i provodila s prijateljima u kupovini ili je kod prijatelja pomagala u vinogradu koji su najčešće obrađivali nedjeljom. Tena je nedjeljno popodne provodila kupovinom i radom u vinogradu. Tako je kršila svetkovinu Dana Gospodnjeg. Lara je nedjeljom odlazila na misu. Svaki je put zahvaljivala na obitelji koju je zavjetovala srcu Isusovu. Popodne bi provodila u igri s mlađim bratom ili u rolanju s prijateljicom. Lara je svetkovinu Dana Gospodnjeg provodila odlaskom na misu. Zavjetnom molitvom srcu Isusovu iskazivala je poštovanje i klanjanje Bogu, a vrijeme je provodila u igri s mlađim bratom ili u rolanju s prijateljicom. Tena je voljela čitati horoskop, jer joj se jednom dogodilo baš to što je pisalo. Čitanjem horoskopa Tena čini grijeh protiv prve Božje zapovjedi, jer je to grijeh protiv nade i vjere u Boga, jer je vjerovala u nešto što ne postoji i ne može utjecati na našu budućnost, na uspjeh ili neuspjeh. Na naš uspjeh ili neuspjeh utječemo sami, molitvom i radom, odnosno povjerenjem da Bog blagoslivlje
sav naš trud i rad koji uvijek biva nagrađen. Druga zapovjed nas poziva da ime Gospodnje štujemo i ne izgovaramo uzalud. Poštovanje imena Božjeg iskazujemo u molitvi, kad u Bogu lijepo govorimo, kad nekoga blagoslivljamo ili kao nedavno za Uskrs čestitanjem i dobrim željama. Ime Božje je sveto, ono je znak osobe i njenog dostojanstva. Bog je objavio svoje ime Mojsiju na brdu Sinaj, kazavši mu značenje svojeg imena. Ja sam koji jesam. Što to nama znači? Kakav je to nama znak? Bog nam svojim imenom poručuje da je On svevremenit, sveprisutan Bog. On jest jučer i danas i sutra, uvijek tu s nama i za nas. Dragi učenici, jeste li znali da svako vaše ime ima neko značenje? Evo primjerice, moje ime Anita dolazi od hebrejskog Hanah i znači Bog se smilovao, iskazao svoju naklonost, Bog je milostiv. Ako još niste otkrili značenje svojeg imena, svakako vam preporučam da otkrijete. Druga Božja zapovjed nas upozorava da ne vrijeđamo Božje ime uzalud, da ga ne izgovaramo uzalud. Vrijeđati Božje ime znači pogrdno se Božjim imenom služiti u kletvama, krivokletstvu, psovkama ili bogohuljenju. Najčešće uzaludno izgovaranje imena Božjeg nekima služi kao poštapalica, da uopće ni ne primjećuju koliko često izgovaraju ime Božje. Evo primjerice, neki dan sam dobila poruku od prijateljice ovog sadržaja. Isuse, kak su ti dobri nokti? Malo sam se zagledala. Kome se ona obraća? Isusu ili meni? Naravno da se podrazumijeva da se obraća meni. Ali doslovno, ona govori Isusu kako ima dobre nokte. Možda ovakav uzaludan način spominjanja imena Božjeg i ne primjećujemo. Zato imam za vas jedan zadatak. Istražite i procijenite. Koliko se često ime Božje upotrebljava uzaludno u javnim objavama, u komentarima, na Facebooku ili nekoj drugoj društvenoj mreži? Možete se poslužiti linijom procjene u rasponu od ime Božje se uopće ne spominje, pa sve do ime Božje se uzaludno spominje vrlo često. U tom slučaju obrazložite što mislite zašto je tome tako. Drugi zadatak, procijenite u kojem kontekstu se najčešće spominje ime Božje na društvenim mrežama. Stavila sam tri mogućnosti. Kao poticaj na molitvu ili u smislu dobrih želja ili blagoslova, iz navike u razgovoru ili kao psovka. Učestalost rangirajte u rasponu od 1 do 3, tako da vam 1 bude najmanje učestalo, a 3 najučestalije. Može vam u tome pomoći vaši prijatelji ili netko od ukućana. Nakon istraživanja i procjenjivanja, pripremila sam vam još jedan zadatak, zapravo igru. Igru spajanja parova. Igri možete pristupiti na poveznici bit.ly/2b-zapovjed, kao druga Božja zapovjed. Sretno vam u igri, uživajte! Treća Božja zapovjed posjeća nas da svetkujemo Dan Gospodnji. A koji je to Dan Gospodnji? Lako pitanje, jel, dragi učenici, to je nedjelja. A koji je Dan Gospodnji bio za Židove? I to je lagano, subota ili šabat. U subotu su se Židovi prisjećali svog oslobođenja iz egipatskog ropstva i bio je to spomendan njihova sjećanja na prvo stvaranje, ali i dan odmora. Zašto nismo od Židova naslijedili subotu kao Dan Gospodnji, nego je naš Dan Gospodnji nedjelja? Pa vjerujem da i odgovor na ovo pitanje znadete. U nedjelju se je dogodio najveći događaj svih vremena, vijekova i cijele povijesti, Kristovo uskrsnuće. Njegovim uskrsnućem počinje novo stvaranje. I zato nama, vjernicima, kršćanima, nedjelja zamjenjuje subotu. Već je i car Konstantin u 4. stoljeću odredio i propisao vjernicima nedjelju kao zapovjedani blagdan. Bio je to već tada dan kojeg su posvetili Bogu, čovjeku, ali i odmoru. Što znači svetkovati Dan Gospodnji? Znači prvo, taj dan slaviti sva velika otajstva naše vjere, slaviti Isusa Krista u Euharistiji.
To je i dan odmora, ali i dan koji posvećujemo i provodimo zajedno s obitelji. Taj dan se trebamo čuvati teških poslova. Ako i taj dan radimo teške poslove, onda nijedan dan nemamo za odmor. A dužni smo odmoriti se kako bi imali zdravlje duši i tijelu. Treća Božja zapovjed ne odnosi se samo na nedjelju kao dan u tjednu. Odnosi se i na neke druge zapovjedane blagdane. To su Božić, Tijelovo, Velika Gospa i svi sveti, koje je crkva odredila da svetkujemo kao nedjelju i stavila ih pod zaštitu treće Božje zapovjedi. Dragi učenici, pred vama se nalazi slikokaz s 15 sličica. 6 sličica prikazuju radnje koje se trebamo suzdržavati na dan gospodnji. 9 sličica prikazuju radnje kako trebamo svetkovati dan gospodnji. Vaš je zadatak prepoznati 6 sličica koje prikazuju radnji kojih se trebamo suzdržavati na dan gospodnji. Možete na papiri napisati njihove redne brojeve da vam bude lakše. Ako kod neke sličice zastanete i ne možete se odlučiti, možete pozvati u pomoć prijatelje ili nekog od ukućana. Uvjerena sam da ovo možete vrlo lako i jednostavno riješiti. Sretno! Dragi učenici, svima kojima je prethodni zadatak bio lagan, evo nudim još jedan. Zamisli da je sutrašnji dan posvećen trećoj Božjoj zapovjedi. Kako bi na Facebooku ili bilo kojoj društvenoj drugoj mreži svojim prijateljima objasnio da ti poštuješ treću Božju zapovjed i potaknuo ih da je i oni poštuju. Imaš dvije mogućnosti. Kako bi to objasnio u vrijeme kad nema zabrane održavanja svetih misa kao što je bilo ranije, ili kako bi to objasnio sad kad je zabrana održavanja svetih misa zbog epidemije. Kako to možeš učiniti? Možeš svoje razmišljanje objaviti na digitalnom alatu Padlet, kojem možeš pristupiti preko navedene poveznice bit.ly/slavi-dan-gospodnji, velikim tiskanim slovima upišeš. Ili možeš mobitelom skenirati QR kod i tada će ti se otvoriti ovakav prikaz kako imaš ovdje na slikokazu. Da bi upisao odgovor, dovoljno je da klikneš dolje desno na rozi kružić sa bijelim plusićem ili dva puta na plavoj podlozi. Otvorit će ti se bijelo polje za odgovor. Možeš upisati odgovor koji će tada biti automatski sačuvan. Dragi učenici, a sada izazov za sve one koji uvijek žele više. Pripremila sam jednu igru koja se zove Potraga za blagom. Vjerujem da je ne igrate prvi puta, ali za sve one koji će igrati ovu igru prvi puta, evo mala pomoć i mali vodič. Igri možete pristupiti kroz navedenu poveznicu bit.ly/zapovjedi-pzb kao zapovjedi potraga za blagom. Nakon što pristupite kroz poveznicu, otvorit će vam se ovakav prikaz. Ovo je početna stranica. Na njoj se nalazi obrazac sa 5 lokota koji su zaključani. Trebate ih otključati nakon što pristupite navedenim zadacima koji se nalaze ovdje gore, a ja sam ih obilježila crvenim okvirom. Otvarajući svaki zadatak posebno, otkrićete što se od vas traži i kako doći do rješenja. Nakon što dođete do rješenja, to rješenje upišite ovdje gdje piše vaš odgovor na ovaj obrazac. Potom ćete otključati prvi lokot i tako redom imate za otključati 5 lokota. Kako bi vam bilo lakše, savjetujem da ili da na internetu otvorite dvije stranice. Na jednoj ćete upisivati odgovore u ovaj obrazac, a na drugoj ćete otvarati zadatke. A možete i prvo otvoriti ispuni obrazac gdje će vam se pojaviti ovakav obrazac koji ćete ispunjavati, a na već otvorenoj stranici možete pristupati zadacima. Kako izgledaju zadaci? Primjerice, ako otvorite drugi zadatak, trebate ispuniti križaljku. U križaljci trebate otkriti kako mi kršćani iskazujemo poštovanje prema Bogu. Nakon što otkrijete tri riječi, trebate ispisati redne brojeve riječi. Redni brojevi su ključ koji će otključati drugi zadatak. Ta tri redna broja trebate upisati u onaj obrazac, tamo u red gdje piše upiši odgovor.
Ako otvorite prvi zadatak, onda ćete doći i do ključa koji otključava prvi lokot. Ovdje trebate pročitati Matej 22. poglavlje 37. do 40. retka i otkriti što je Isus rekao koja je najveća zapovjed u zakonu. Ključ koji otključava prvi lokot je najčišći znak za prvu riječ u obje zapovjedi. Tada kada otkrijete koje je to znak, upišite ga na mjesto u prvom lokutu i otključat ćete prvi lokot. I tako redom otključajte svih pet lokota otvarajući i rješavajući svih pet zadataka. Sretno! Rješenje zadataka dobit ćete u idućoj video lekciji kojoj je tema četvrta Božja zapovjed poštuj oca i majku da dugo živiš i dobro ti bude na zemlji. Dragi učenici, na kraju vas darujem jednom pjesmom koja je meni osobno prekrasna. Nosi naziv Silom Bog, a možete joj pristupiti preko navedene poveznice. Obraštam se od vas uz riječi ljubav prema čovjeku uzdiže srce Bogu. Ljubav prema Bogu daje duši da bude vječna. Dragi učenici, hvala vam na suradnji i strpljenju što ste ostali sa mnom do kraja videa. Do neke druge lekcije neka vas prati Božji blagoslov. Hvaljen Isus i Marija.